mogu primijetiti da u Hrvatskoj zbog ove pandemije i koronavirusa svi izrazito teško živimo, međutim postoje neke djelatnosti koje su pogođenije. Jedna od tih djelatnosti je uistinu ovaj dio koji se odnosi na kulturu, na umjetnost, a zagrebački umjetnici žive još teže zbog toga što je ta teška situacija potencirana dodatno s potresom. Evo, ja želim s ovog mjesta upozoriti svekoliku javnost i ljude koji su odgovorni za funkcioniranje da obrate posebice pozornost na taj osjetljivi dio, kreativni dio hrvatskog građanstva koji trpi izrazito puno i ja se nadam da će biti razumijevanja da se tim ljudima pomogne. Nadam se da će vrlo brzo se zaustaviti ova pandemija i da ćemo smoći snage za početak revitalizirati sve one objekte u kojima se vrše takva događanja. Samo želim još na kraju reći to da bez obzira na zakon o obnovi, bez obzira na silnu količinu papirologije, rasprave u javnosti, kako pomoći ljudima koji su pogođeni potresom, ne mogu ne primijetiti da za obnovu i na neki način restauraciju objekata u vlasništvu države i grada Zagreba ne trebaju dodatna zakonska rješenja. Sve postoji, ako postoje ti novci, ja ih s ovog mjesta pozivam da krenu u obnovu, da u onom trenutku kada budemo mogli ponovo djelovati na području kulture i umjetnosti, to radimo nesmetano i u sigurnim uvjetima. Hvala vam. Dr. Škoro, mi nismo slučajno ovdje ispred Hrvatskog narodnog kazališta, mi smo na Trgu Republike Hrvatske, na kojem su stožerne kulturne ustanove oko nas. Pogledajte ih još jednom. Sveučilište, Leksikografski zavod, Muzička akademija, Škola primijenjene umjetnosti, Muzej za umjetnost i obrt. S ove strane Učiteljski dom, Hrvatski školski muzej. Malo dalje Akademija dramske umjetnosti. Malo dalje i naš etnografski muzej. Istina jest, kao što je rekao gospodin Škoro, da su umjetnici, posebice slobodne umjetnici u gradu Zagrebu i ne samo zbog pandemije, nego i zbog potresa, posebno stradali u ovom trenutku posljednjih godinu dana. Međutim, moram naglasiti još jednu istinu. Dogodila se po načinu upravljanja kulturom, po nedostatku vizije, po načinu kadroviranja i po svekolikoj zapuštenosti i naših ustanova i svih prostora za rad i slobodnih umjetnika, pandemija prije pandemije. To je dakle... U tom smislu ostvarena sprega između Plenkovićeve vlade, njegove ministrice kulture i eksponenata ne samo politike bivšega gradonačelnika, već što je manje poznato, oni koji pretendiraju biti njegovi antipodi, a prepoznaju se pod pojmom može. Dakle, od hrvatske javnosti se uporno skriva da i u ovom trenutku traje drama zaposlenika Hrvatskog narodnog kazališta,